žalosno je da se ljudi pitaju kako jedna petročlana obitelj može sa invalidom zauzeti mjesto onome pedijatru, a pedijatar je li obrnuto ne zauzima, mislim, ima, a može se riješiti lakše nego je li petročlana obitelj. Eto. Mislim, to je žalosno da, takav, da tako postupaju, ali eto. Hvala svakome i to je to.